Oduvijek sam znala što želim. Bila uporna, odlučna. Još kao mala jurila sam svoje snove u nadi da će oni jednoga dana postati stvarnost. Imala sam sve što sam htjela, ali nikada nisam bila zadovoljna. Uvijek mi je nešto nedostajalo. Postojala je praznina koju čak ni uspjeh ne može ispuniti. Sve te pohvale, diplome, nagrade. Bile su potpuno bezvrijedne. Imala sam sve, a opet ništa. Vjerujem da u našim životima ima trenutak kada se osvrnemo na naša postignuća i zapitamo se, znači li ona išta? Shvatimo da smo tragajući za uspjehom zaboravili uistinu živjeti. Kada izgubimo one koji su nam bili najveća podrška, osjetimo se beznadežno, izgubljeno. U tami koja me obuzela, nebo je bilo bez jedne zvijezde. On je bio moja zora. Vratio je svjetlo u moj život. Vratio osmijeh na moje lice. Snovi. Čini se da svatko ima svoj. To je ono što ih motivira i daje im svrhu. Prate i sasvim sigurni u to što radi. Ja nikad nisam imao svoj san. Živio sam život bez snage, bez hrabrosti. Moja leđa su bila pognuta. Nemati san znači biti prepušten struji života, lutajući, sve dok te njeni valovi ne razbiju od obalu smrti. Nije kao da nisam pokušavao. Slijedio sam snove drugih, uvjeren da će me to dovesti do sreće. To je usamljeni život, život vječitog iskorištavanja. Mislio sam da je to sve što je i što će ikada biti. Trebala mi je iskra koja bi rasplantala plamen u meni. Bilo je to sasvim neočekivano. Dan nije bio mnogo drugačiji od današnjeg, ali na taj dan moje oči su ugledale nju. Bila je poput iskupljenja, poput ispunjenja. Postala je moja muza. Ukazala mi je svrhu života.